Dobar dan, danas ću nešto reći o sigurnoj upotrebi elektrokautera i nešto o endoskopskoj tehnici endoskopska mukozna resekcija. Dakle, znamo da je upotreba elektrokauterskih jedinica započela još 1926. u urologiji, a 70. godina pojavila se i argon plazma u kirurgiji. Elektricitet se uvijek kreće prema tlu putem najmanjeg otpora, on može zagrijati ili uništiti tkivne stanice. Dakle, imamo monopolarni krug gdje se električna energija iz elektrokautera putem aktivnog kabla prenosi na naš endoskop, odnosno na endoskopski pribor, zatim dolazi do tkiva kojeg mi želimo tretirati, prolazi kroz tijelo pacijenta, dolazi do neutralne ploče i na taj način se završava električni krug. Drugi dio je bipolarni krug. Tu imamo dvije elektrode, jedna do druge, ali je važno reći da struja ne prolazi kroz pacijenta. S obzirom da poznajemo Joule-ov zakon, isporuka energije vrši se na različite načine. I to imamo koagulacijsku struju, sekcijsku struju i mješovitu struju. Postoje tri načina djelovanja električne energije na tkivo, pa tako govorimo o koagulaciji koja se postiže visokim naponom s prekidima radnog ciklusa, zatim koagulaciju i rezanje istovremeno, pa govorimo o blend cutu i imamo rezanje pure cut gdje postoji niža voltaža upravo zbog toga da ne dođe do termalnog oštećenja. Ta činjenica da energija prolazi kroz naša tkiva okarakterizirala je tkiva kao osjetljiva i manje osjetljiva, pa tako je desni dio debeloga crijeva i slijepo crijevo okarakterizirano kao vrlo osjetljivo tkivo, dok je želudac okarakteriziran kao manje osjetljivo tkivo. Stoga je Europsko udruženje liječnika ESGE izdalo jedan vodič koji govori o sigurnoj upotrebi elektrokauterske jedinice. Upravo zbog toga da bi spriječili rizik i postigli sigurnost pacijenta. Dakle, prvo što moramo napraviti je provjera elektrokautera, provjera kablova i potrebno je uključiti zvučni signal. Nikad ne smijemo stavljati vodu u posudi na vrh elektrokautera, ne smijemo upotrebljavati oštećena klješta, omče, korištene popravljene elektrode. Moramo postaviti elektrokauter udaljen od izvora zapaljivih materijala kao što je alkohol. Naravno da moramo postaviti ispravno neutralnu elektrodu na suho mjesto na koži ili na mišić. Moramo izbjegavati kožne nabore, ožiljna mjesta, dlakava područja i moramo paziti na boju kože. Dapače, moramo udaljiti elektrodu najmanje 15 cm ako pacijent ima metalne dijelove u tijelu ili pacemaker. Postavke napajanja moramo prilagoditi strukturi tkiva, vrsti endoskopskog zahvata, tjelesnoj težini i po preporukama proizvođača. Uvijek moramo koristiti najnižu točku napajanja. Postavljati neutralnu elektrodu na tijelo uvijek u rukavicama cijelim dlanom, ne samo prstom jedne ruke. Ako se primijeti neadekvatan strujni izlaz, odmah zaustaviti proces da se ne izazovu opekline kod samoga pacijenta. Endoskopska mukozna resekcija je metoda odstranjenja mukoznog sloja sluznice probavnog trakta zbog premalignih lezija ili intramukoznih karcinoma probavne cijevi. Postoje četiri metode vršenja endoskopske mukozne resekcije. Dakle, govorimo o MR stripu, MR ligaciji, MR kapu i MR graspingu. O tehnikama će govoriti liječnici Zavoda za gastroenterologiju. Ali ono što medicinska sestra mora znati pripremiti otopinu za odizanje, dakle NaCl plus jedna ampula adrenalina u omjeru od 1:10,000. Gotovo u većini slučajeva se upotrebljava set za mukozektomiju, a u setu se nalazi omča, igla, sprej i kapica. Međutim, ovisno o odluci liječnika koju će tehniku upotrijebiti, medicinska sestra može pripremiti bioptička klješta, set za ligaciju ili samo omču. Na hrvatskom tržištu postoje nekoliko vrsta elektrokautera i za svaki elektrokauter postoji preporuka. Dakle, ako koristimo elektrokauter SG100, tada je preporuka upotrijebiti pulsni cut slow ili fast 30 do 120 W, forsiranu koagulaciju efekta 2, snage 20 do 25 W. Međutim, ako koristimo elektrokauter Erbe Vio 200D, preporuka je endocut efekt 3, forsirana koagulacija efekt 2 i snage 45 W. Dakle, kako izgleda u stvari
endoskopska mukozna resekcija. Mjesto resekcije markira se uvijek omčom. Pripremljenom otopinom i iglom iz seta za mukozektomiju podiže se sluznica. Zatim se stavlja kapica na distalni dio endoskopa, aspirira se lezija u kapicu i slijedi zatvaranje omče i rezanje same lezije. Ono što je bitno za medicinsku sestru nakon endoskopske mukozne resekcije je da zbrine pacijenta, da uzorak pričvrsti na parafinski blok, pohrani ga u bočicu sa 10% formalinom, dokumentira postupak i nakon toga dezinficira endoskop i salu po protokolu. Preporuka ovog mog predavanja je, ako želimo izbjeći neželjene događaje i postići sigurnost kod našeg bolesnika, tada treba usvojiti znanje i vještinu o pripremanju elektrokautera i znanje i vještinu kako se izvršava endoskopska mukozna resekcija.